Kada govorimo o prošlom sistemu kojega se voli jako kritizirati, kojega ja sam iz njega pobjegao 87. godine, tako da nemam nikakve emocije pozitivne prema tom sistemu. Međutim, ako bi na razini mjesne zajednice pučanstvo bilo kritično, ti projekti su vrlo često propadali. Vodilo se računa od onome što misle mještani. A župan smatra da je samo odigravanje jedne javne rasprave, da je to čin demokracije. A onda će oni napraviti kako su već odlučili prije te javne rasprave. Pa nije to demokracija, to se tako ne radi. Ovdje se radi ono što ja zovem institucionalno nasilje, gdje vi ne možete čak niti govoriti o problemima u vašoj općini, zato što će vam onda načelnik napraviti kakav despet kroz prostorni plan ili sa trotoarom i tako dalje. Molim? Ili radi to načelnik? Pa u konkretnom ovom slučaju da, apsolutno. Gospodin Nardelli? Da. Kako, što vam je napravio? Pa evo recimo na 2000 kvadrata zemlje na kojoj se nalazi kuća koja je potpuno legalizirana i koja ima struju, vodu i kanalizaciju, to je neuređeno građevinsko zemljište, ja tu ne mogu izgraditi više ništa, osim proširiti tu kuću, na primjer. Vi tvrdite onda da je to gospodin Nardelli namjerno napravio? Pa namjerno, da, sigurno. Da je napravio sigurno namjerno, zato što sam ja tada, kada je bila javna rasprava, ja sam pitao ovu gospođu koja je vodila taj projekt, kako se zove gospođa, koja je radila taj prostorni plan, sad se ne mogu sjetiti, nije bitno, ja sam nju baš eksplicitno pitao, može li se parcela zemlje na kojoj stoji već postojeća kuća legalizirana, koja ima struju, koja ima kanalizaciju, može li to biti neuređeno građevinsko zemljište? Ona nam eksplicitno odgovorila, ne može. I onda naravno da kad je donesen prostorni plan, to je bilo tako. Tako da, ali dobro, nisam ja bitan, nisam to samo ja. Da. To su mnogi drugi ljudi na ovakav način. Što se radi? Ljude se zastrašuje i onda ljudi nemaju više niti hrabrosti, jer mnogi ljudi ne mogu. Jer izaći javni prostor sa nekim, pa ne moraju to biti kritike, pazite.